Zdravo, dragi moji prijatelji i gledaoci, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal koji se zove Rubanov kanal na srpskom i drugim jezicima. Ovaj video sa danas neće biti dug, ali će biti brz. Ovo je samo kratko aranžiranje da ću uskoro napraviti nekoliko video snimaka na kojima govorim na ruskom i bulgarskom i također ću napraviti još video snimaka na kojima govorim o svom sjećanjima iz djetinjstva na srpskom u budućnosti i govorit ću o svom sjećanjima iz djetinjstva kada sam živeo u Collegeville, Pensilvaniji, u 2 dijela ili 2 epizoda. Vidimo se tamo, doviđenja i laku noć.